Treba. Na vašu žalost, postoje još jedna Hrvatska koju vi ne pripadate. Ne pripada nitko u ovom studiju. To je Hrvatska gdje ljudi danas uzimaju 15 dana godišnje odmora da stoje na štandu i prikupljaju potpise da bi država bila bolja. Da bi živio uređenije od države. Ljudska prava pojedinih građana. Tako je, vi ne pripadate to Hrvatskoj, vi to ne možete razumjeti. Da su ljudi voljni svoje vrijeme, svoj angažman dati za nešto što vjeruju. Jer vi to nikad niste radili. Ja sam osobno istasao i u političara upravo kao i aktivist, kršćanski aktivist, kroz referendumske inicijative, od more i kopno, potpisujem deklaraciju, referendum o braku, tako znam o čemu govorim. I bez obzira što vi ministre radili, svi vi ovdje, zapamtite, taj narod je itekako mudar, itekako će vam znati doskočiti i ovaj put i svaki put i u buduće.